Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pred vama je još jedno izdanje Kronike grada Kaštela. Evo što smo ovoga puta pripremili za vas. Pred kraj radovi na Vili Niki. Održana druga ovogodišnja akcija darivanja krvi. Virtualna noć knjige u gradskoj knjižnici Kaštela. Rekonstrukcija Vile Nike u Kaštel Starom, koja traje već više od godinu dana, pri samom je kraju. Predviđeni završetak radova je početak lipnja. Kaštela će time dobiti građevinu koja će imati poslovno-društvenu namjenu, odnosno sadržaje kojima će pridonijeti razvoju turizma, te ujedno očuvati specifični primjer secesijske građevine na području Kaštela. Uređenje Vile Nike je započeto prije godinu dana pri samom je kraju. Radovi se odvijaju predviđenom dinamikom, ali su ih usporile vremenske neprilike, konzervatorsko-restauratorski radovi i otežana narudžba opreme i materijala zbog pandemije COVID-19. Vila Nika nakon uređenja imati će društveno-poslovnu namjenu. Prije nekih godinu dana su krenuli radovi na Vili Nici. Radi se o projektu vrijednom 5 milijuna kuna, većim dijelom je financiran iz evropskih fondova i evo, ulazi se u završnu fazu, pokriva se krov, unutarnji radovi su u tijeku i evo, znači očekujem početkom lipnja da ćemo napokon i Vilu Niku imati u onome izdanju kakva je nekad i bila. Prije svega će tu biti uredi turističke zajednice u prizemlju ugostiteljski objekt. Počeli su i radovi na vodoopskrbi na dvije nove lokacije, u Kaštel Lukšiću i Kaštel Starom. Ovo što je najnovije, radi se o obali Kralja Tomislava u Kaštel Kambelovcu, a inače imamo sigurno skoro 40 ulica koje se trenutno rade po pitanju kanalizacije, a normalno i vodoopskrbe. Ide sve svojim tijekom, negdje se normalno dogode određeni tehnički problemi, ali evo, u suradnji s vodovodnim izvođačima radova i predstavnicima grada sve te probleme normalno rješavamo i uglavnom ide sve svojim tokom i ja vjerujem da će napokon evo, Kaštelani, kako je i planirano do kraja 2023. godine, u potpunosti biti pokriveni kanalizacijom i vodoopskrbom. Kako bi napokon zablistala punim sjajem, ali i kako bi se spriječilo plavljenje obiteljskih kuća u starim jezgrama, grad Kaštela priprema projektnu dokumentaciju uređenja rive u Kaštel Sučurcu, od Sokolane do Gojače. Je, napravili smo idejni projekat rive Kaštel Sučurac. Nadam se da evo sad kad prikupimo sve suglasnosti da ćemo krenuti u izradu glavnog projekta i ja vjerujem polovicom 2022. da ćemo krenuti u prvu fazu uređenja rive. Ujedno evo izgradnja i proširenje svih riva obuhvaća i zaštitu od plavljenja. Tu smo studiju već napravili prije dvije godine i evo koliko primjećujem imamo dobre šanse sve to financirati iz europskih fondova. Gradsko društvo Crvenog križa grada Kaštela organiziralo je drugu ovogodišnju akciju dobrovoljnog darivanja krvi. Akcija se održala u prostorijama župne dvorane župe Svetog Jurija Mučenika u Kaštel Sučurcu. U Kaštel Sučurcu se održala druga ovogodišnja akcija darivanja krvi u organizaciji Gradskog društva Crvenog križa Kaštela. Akciji darivanja se odazvala 51 osoba, 6 ih je odbijeno, a 4 su po prvi puta dali krv. Ovo je druga akcija u Kaštelima, a zapravo prva u Kaštel Sučurcu. Odaziv je fantastičan. Mislim da je ovo je akcija kluba CMX i Sučurca uopće kao mjesta. Mislim da su se ljudi odazvali zbog toga što je zaista silna potreba za krv, evo vidite i sami na nacionalnoj razini je to već veliki problem. Tako da zaista, eto, hvala svim našim darovateljima što su se odazvali, što su darovali krv, jer će zaista to jako dobro doći onima koji su u potrebi. Inače, kroz Kaštel akcija su provedene dobro i ljudi se većinom odazivaju u većem broju. Pa evo, ona je druga akcija ove godine. Ja se nadam da kroz ove akcije, kroz ovu godinu, da će isto se tako odazvati i prošle godine. Bez obzira što je korona ili što su ljudi malo i preplašeni. Ali mislim da je ovdje sve
po onome kako već naše ono kako treba i da je sve pod nadzorom, da neće se niko zaraziti ovdje. Velik odaziv onda kada je najpotrebnije. Darivanje krvi jedno je od najhumanijih dijela jer upravo time možete spasiti nečiji život. Jako je to važno. Evo recimo ja sam bila darovatelj krvi, međutim evo sad pa godine pa svašta nešto i malo zdravstveni razlozi, ali iz svog osobnog iskustva mogu kazati da se čovjek kad daruje krv izuzetno dobro osjeća, u tijelu se dobro osjeća. Tako da imate, kao da vam se obnavlja, kao da se pomlađuje ta krv. Jednostavno jedan vrlo, vrlo, vrlo dobar osjećaj. Svakome bi to preporučila. Protekla godina, obilježena epidemijom koronavirusa i potresom, za Crveni križ Kaštela bila je izuzetno izazovna. U nas inače u Crvenom križu protekla ova godina i ova obilježena dosta rada. Mislim ono što se tiče Crvenog križa grada Kaštela i gradskog društva Crvenog križa Kaštela, mi kroz ove proteklu godinu su imali stvarno popriličan broj intervencija što se tiče i potresa i poplava i ovaj korone, tako da i ove godine isto tako ništa manje nemamo, dapače imamo i više jer je kroz ove zadnje mjesece vidite sami da se situacija i pogoršala, tako da smo angažirani i u Splitu u areni gdje pratimo cijepljenje preko Županijskog Crvenog križa, vozimo djecu sa posebnih potreba, da isto moramo iskazati vrlo strpljenje i jedan način pažnje da se i tamo se provede kako treba, da ne bi došlo do nekog, ne daj Bože, ili da se neko zarazi, ali uvijek možete očekivati ono, i tako da smo i tu, isto tako provodimo akcije darivanja krvi i sve ono što smo tokom prošlih godina radili uz dopunu ovo što smo dobili i ove godine, i ovih godina. Isto imamo namjeru kroz ovu godinu, ja se nadam da će funkcionirati plaže u Kaštel Lukšiću, gdje se vjerojatno očekuje plava zastava, gdje bi osigurali spasioca na vodi. Isto tako mislim u nabavku ići jednog brodića koji bi bio u službi toga spašavanja na vodi. Inače kroz ovu godinu također mislimo se orijentirati da osiguramo i da obučimo ljude koji će do to raditi. Sljedeća akcija planirana je za početak svibnja. Sljedeća akcija je 5.5. u gimnaziji u Kaštel Novom, pa evo i ovom prilikom pozivamo sve one koji žele se odazvati darovat krv da slobodno dođu na tu akciju. Ja bih ovom prigodom željela i zahvaliti našem evo i svećeniku Don Ivanu Daliću koji nam je omogućio da to organiziramo u prostorima župne dvorane zbog toga što se evo i radi dvorana mjesnog društva ovdje u Kaštelskom Čurcu, zapravo Sao Putalj kako li se zove, društvene prostore gdje to inače radimo. Tako da evo hvala i njemu da je iskazao ovoga dobru volju da to organiziramo ovdje. Potrebe KBC-a Split i njihovih pacijenata za dodatnim dozama krvi svakim su danom sve veće, te svaka poklonjena doza predstavlja mogući spas jednog života. I za sam kraj ovotjedne kronike donosimo vam novosti iz Gradske knjižnice. Renata, ovog petka nas očekuje Noć knjiga. Na koji način ćete obilježiti tu noć ovdje u Gradskoj knjižnici Kaštela? Evo, Gradska knjižnica Kaštela ove godine obilježava Noć knjige. Naravno, ponovno je virtualno, zato što tako mora biti. Ali evo, poprilično, mogu reći kako je prošla Noć knjige, je bila itekako uspješna. I bio je popriličan broj gledatelja koji su možda do svih nekih naših sadržaja došli. Došlo je možda više ljudi nego što bi ih došlo uživo. Tako da evo, ove godine smo odlučili ponovo raspisati i virtualni natječaj, moja najdraža slikovnica, najdraži lik ili najdraža knjiga, Ljekovita moć knjige. Znači, svi oni koji to žele mogu do 20. poslati svoje radove i video i fotografske i likovne radove. Najviše se uključuju naravno djeca. Na adresu knjiznica.kastela@gmail.com. Nakon toga ćemo sve te radove koji pristignu objaviti u Facebook galeriji. Svi će moći glasati do 20:30 sati u Noći knjige sa oznakama sviđa mi se i svi radovi koji dobiju najveći broj oznaka sviđa mi se u kategorijama preškolci, osnovna škola i odrasli dobit će besplatno članstvo u knjižnici i nagrade naših pokrovitelja, sponzora, odnosno knjige. Osim toga, tu su i izložbe, bit će znači virtualna izložba organizirana svih radova koji su dobili nagrade, svih likovnih radova sa kaštelanskih štorija ovogodišnjih. Također će biti upriličena i virtualna izložba radova na temu
Svetoga Jure, zato što je zaštitnik Sveti Jura i naravno zaštitnik Kaštela Sučurca, pa smo onda nekako to spojili sa legendom o Svetome Juri. Znači, djeca će nacrtati crkvicu Svetog Jurija i nekako s tim povezati legendu o Svetome Juri i Zmaju, u biti što je pobjeda dobrog nad zlim. Jedan od programa za koje računamo da će se možda najviše ljudima svidjeti, naravno je naš podcast koji je sad stvarno gledan, Zdravi i veseli bili. Predstavit ćemo, u prvome već je snimljena emisija, znači predstavljamo zbornik i autore najbolje iz zbornika Pinka Smija. Znači, to je natječaj koji je knjižnica raspisala, zato što nismo mogli održati Večeri Glendi i Batudi, natječaj za najbolju humorističnu priču na Čakavštini, i tu ćemo predstaviti prva tri najbolja rada i još neke priče šaljive iz zbornika. Tako da nekako povezujemo sve to čitanje, u godini čitanja, knjigu, u noći knjige i šaljivost, jer naravno svi se ljudi volu nasmijati. Zato i kažem uvijek da nam je jedan od najdražih programa te Večeri Glendi i Batudi. Još jedan podcast je tu sa Zdravi veseli bili, sa glumcem i književnikom i mogu reći veliki prijatelj knjižnice, Marijan Grbavac, koji i kazivat će i Tina Ujevića i čitati svoje anegdote i kazivati iz svoje knjige Materin Šudarić. A tu je još jedan podcast koji je snimljen naravno sa našim i mojim, mogu reći, velikim prijateljima, prijateljicama, novinarkama, znači koji su se ovom prilikom pojavili sa druge strane kamere, pa ćemo vidjeti kako su se u tome snašli. A oni će predstaviti sve te svoje knjige koje su im obilježile život i koje su im pomogle u nekim možda najznačajnijim životnim trenucima. Večer, noć knjige sa Matošem, sa gospođicom Minom Dukan, je krenuo program, znači to je još jedan dio emisije i podcasta Zdravi i veseli bili. Kaštelanska knjižnica i pjesnici, predstavili smo po ure sa Matošem, smo to tako nazvali. U sljedećim prilikama ćemo predstaviti i Antuna Branka Šimića, Krančevića i sve te naše književnike čije ćemo pjesme kazivati. Inače, Sabor je proglasio ovu godinu Marka Marulića, pa bit će brojnih programa posvećenih i Marku Maruliću. Djeca će čitati, predstavljati svoje najdraže knjige i slikovnice. Još je tu i program na Čitamo bajku, Kolačiće, Teteve. Tako da bit će tu i kolačića, i pjesme, a najviše knjige i čitanj. Novost knjižnice i aplikacija, o čemu se točno radi? Tako je, aplikacija MGKK, to je aplikacija knjižnice koju smo pokrenuli i to je jedinstveno na ovom našem području, mogu tako reći, kako bi svi članovi knjižnice lakše dolazili do informacija i do svojih knjižničara, to je biblioterapeuta koji im pomažu pri izboru i pri čitanju knjiga. Znači, sve informacije, aplikacija se može skinuti na mobitel, na pametni telefon i nakon toga se mogu saznati sve informacije koje su im potrebne u knjižnici. Znači, mogu produžiti knjigu, rezervirati knjigu, pretražiti naš web katalog, postoji li svi naslovi koji ih zanimaju u katalogu i u kojem se odjelu nalaze, a tu su i direktni kontakti prema i putem elektronske pošte i kontakt brojevi telefona kako bi mogli lakše komunicirati sa našim knjižničarima. Osim toga, tu je i program Pitajte knjižničare, znači može se postaviti pitanje, zatražiti literatura za seminarske radove, eseje, za diplomske radove. Tako da, u biti, preporučila bi svima da skinu aplikaciju i da je iskušaju, ali vjerujem da će ostaviti na svojim pametnim mobitelima jer će im puno pomoći pri komunikaciji s nama. Renata, puno hvala na izdvojenom vremenu. Hvala vama. Poštovani gledatelji, toliko u ovotjednom izdanju Kronike grada Kaštela. Do sljedećeg gledanja, srdačan pozdrav!